Ova je nekako sveobuhvatna enciklopedija prehrane i zapravo je znanstveno najrelevantnija što se tiče prehrane i nije samo stvar toga da je znanstvena, nego je pisana jednostavnim laičkim jezikom tako da mogu svi razumjeti i primijeniti, jer ne priča samo o namirnicama i o prehrani općenito, nego je i primjenjiva. Ima plan obroka, što ima i shopping listu, isto tako ima tablicu hranjivih vrijednosti, znači sve nešto što je ovako životno i što se može lako primijeniti. Lagana je jer toliko znanja u ovoj knjizi ima, ali znanja nezavisnih znanstvenih istraživanja utjecaju hrane na zdravlje, da je to nevjerojatno. Dakle, gospodin George Mateljan se potrudio da od 23.000 namirnica koje se u široj upotrebi na planeti i zemlji jedu, napravio rang listu 100 najboljih. Tu je unutra 100 najboljih, 17 začina, znači plus, to je samo količina. A nakon toga, dakle, imate sad još kako tu hranu pripremiti, kako je čuvati, kako je kuhati, kako jesti. Orašasti plodovi i sjemenke, pa zapravo jako zanemarena skupina namirnica, jer ljudi su čuli da je to teško, masno i kalorično, a ja bi voljela istaknuti da je to baš grupa namirnica koju trebamo smatrati kao zdravim grickalicama, koje će nas zasititi puno bolje u smislu da ćemo dobiti nutrijente za razliku od, na primjer, nekakvih pekarskih proizvoda koji će nas jednako zasjetiti, a nećemo dobiti potrebne nutrijente.